jedne strane, zbog toga često hrvatski građani imaju dojam da su svi suci korumpirani, da je cjelokupna policija korumpirana. S druge strane imamo situaciju da ovoliki broj podmetnutih požara protiv državnih dužnosnika, dakle sudaca koje je država ovlastila da donose presude u ime države protiv policajaca, pokazuje da su se neki previše ohrabrili, dakle da ne postoji sustav nacionalne sigurnosti, da se usuđuju napraviti nešto što se uređenim državama ne bi smjelo događati. I to samo pokazuje da ova Hrvatska nije sigurna, da nije stabilna, kako nas je uvjeravao sadašnji predsjednik Vlade. Potrebne su korijenite promjene i u hrvatskom pravosuđu i u hrvatskom represivnom sustavu kako bi se vratilo povjerenje građana u taj sustav, a potrebno je ojačati i sustav nacionalne sigurnosti kako se ovakve stvari ne bi događale. Mi smo imali situaciju da godinu dana traje istraga protiv župana koji je počinio prometnu nesreću u alkoholiziranom stanju, gdje je očito da su policajci sudjelovali u zataškavanju te njegove nesreće. Kako će građani onda vjerovati i u policiju, općenito cjelokupan taj represivni sustav? Ono što je nužno, potrebno i što mi govorimo je promjena državne vlasti, promjena vlasti, a onda pomalo slaganje svih ovih kockica kako bi uistinu hrvatski građani bili sigurni, ali kako bi bili ravnopravni pred zakonom, dakle kako bi imali povjerenje